zastupnice, predsjednika Sabora, predsjednika Vlade, gospodina Milasa, dragi moji hrvatski narode, s jedne i s druge strane Save. Danas smo se ovdje okupili pod ovom gore natpisom koji je veličanstven 1100 godina Hrvatskog kraljevstva, Splitskih sabora, Dan državnosti, 200. obljetnica rođenja velikog sina i stradalnika našeg naroda Eugena Kvaternika, a tu je naravno obljetnica Oluje, a obljetnica i stradanja naroda hrvatskoga u Odžaku. Ne zaboravimo, to je hrvatski, dakle Novi Gvozdansko, gdje su svi branitelji izginuli, a nisu se predali. Mi možemo ideološki tumačiti lijevo i desno, ali je činjenica da se vodila borba i da se branitelji su hrabro držali po cijenu vlastitoga života. Danas sam zamoljen ovdje, zapravo pristao sam još prije godinu dana, zahvaljujući kolegi Peji Šimiću i predsjedniku Iliji, da ovo organiziramo, da tu kažem par riječi. Bez entuzijasta koji vode društvo, jedan mudar, smiren, udarobilan način, ne može se ništa ovako organizirati. Tu prethodi dosta ozbiljnih, velikih poslova, prije svega treba biti i veliki rodoljub. Mi smo ovdje na neki način dokazali, odnosno vi ste dokazali svojim odazivom. Ja sam samo tu, sticajem okolnosti, od pomoći, jer sam s ove strane Save odrastao u hrvatskom dijelu Posavine. Posebno sam osobno dirnut, jer kad se stavi obljetnica i Hrvatski sabor Dan državnosti, jedan sam od sudionika prvog saborskog zasjedanja, onog trenutka kada smo dobili parlamentarne izbore i kada smo u Saboru formirali većinu i time zauvijek skinuli komunistički režim s vlasti. Dakle, još uvijek u sjećanju su mi ti dani kao da su se juče dogodili i zbog toga i s poštovanjem izgovaram. Sad kazati o 1100 godina povijesti u jednom prigodnom govoru nije jednostavno. Dakle, riječ je o kralju Tomislavu, u Saboru, jednom i drugom u Splitu u njegovo vrijeme, dakle, prvom hrvatskom kralju, oko kojega možete čitati razne, nažalost, i kontradiktorne izvještaje, odnosno tvrdnje, je li okrunjen, nije okrunjen, je li bio kralj, nije kralj, da kako oni koji su protiv Hrvatske države, tima smeta činjenica da je kralj Tomislav bio okrunjen, da ga papa naziva Rex, ne naziva ga Dux, nego kralj Hrvatske, Rex Rotorno. Dakle, to je bitna stvar i nema puno dokumenata pa nam to predbacuju, ali koliko ima pisanih dokumenata o kralju Solomonu, pa ko bi Židovima smio kazati da on nije postojao? Koliko ima pisanih dokumenta o kralju Arturu? Ovdje je kod našeg kralja Tomislava 6 fundamentalnih povijesnih arhivskih vrela koji svjedoče o njemu i o državi koja je bila moćna u njegovo vrijeme, ćemo svjedoči i sam bisanski car Konstantin Porfirogenet u jednom čuvenom dijelu de administrando imperio. Dakle, trebamo i malo tu našu povijest naučiti. Splitski sabori su bili u vrijeme Tomislava 25-28. Zašto su? Ili su važni? Jer iz Nina crkveno središte prelazi u Split, nije bio tako, biskup Nina je bio i primas Hrvatske, dakle tu je i politika crkvena bila u igri, ali za nas ovdje i Sisački biskupije je važno da je tada se spominje Sisačka biskupija, da se Grgoru Ninskom biskupu nudi prijelaz u Sisak. Dakle, gdje je biskupija, tamo je i narod, tamo je kler, tamo je hijerarhija, tamo je prostor. I upravo oni koji govore da preko Save nije Tomislav mogao imati vlast. Imao da kako? Čim je biskupija Sisačka, onda je cijeli taj prostor bio do Drave, jer tada su biskupije imala veliki prostor, bio dakle pod jurisdikcijom Sisačkoga biskupa. A ono što povijesne karte i ne govore, ta biskupija imala jurisdikciju sve do Balatona, dakle do danas unutar mađarskoga teritorija. Za nas je to ovdje važno. Šteta, Sisak nije imao jednoga Svetog Duju, jer ni Kvili nije bio tako poznat da bi se mogao pozivati na moći, a u srednjem vijeku je imati moć jednog sveca bilo jako važno, da je bilo presudno, to se bila borba upravo za moći toga sveca. Kralj Tomislav
je postao mit i legenda, to moramo priznati. Kroz cijelu našu povijest, u svim teškim trenucima, o njemu se govorilo, o njemu se pisalo, o njemu su se pisale pjesme i književna djela, on je ostao kao jedna od vertikala naše državnosti, svijest o našoj državnosti, o tome da smo tu, dakle, od stoljeća 7. kako se kaže, kao organiziran, politički moćan, konstituiran narod. Uz to često puta čujete da li je bilo krunje na Dolanjskom polju ili nije i tako dalje. Opet se sumnja u povijesne dokumente. Uvijek se ističe ono što je sumnjivo u dokumentima, a nikada ono što je afirmativno. I na to uvijek moramo biti oprezni kada o tome govorimo. Je li bio sabor? Vjerojatno je, da je bio u Dunu, vjerojatno je. To je stara slavenska tradicija da se vladari i na narodnim skupštinama izglasavaju i potvrđuju kao političke ličnosti i kod drugih slavenskih naroda. Zašto to ne bi bilo onda i kod Hrvata? Zašto ne bi bio on potvrđen i izabran na taj način i od svoga naroda, ako ga kralj, ako ga Papa potvrđuje, a Papa je bio centar svjetske moći, on daje jurisdikciju vladarima u to vrijeme, nitko drugi. Dakle, to su stvari koje moramo znati, da to moramo biti ponosni. To je lijepo i kruna kralja Tomislava i to je povijesna činjenica. Danas njezina replika, ako idete u Mariju Bistricu, Majka Božja je okrunjena sa ovakvom krunom. Ona je negdje nestala u vrijeme, nakon kad smo s Mađarima ušli u koaliciju, odnosno u državu zajedničku, nakon 1102. u tom metežu je ona nestala. Isto tako malo zademo o Eugenu Kvaterniku, u Rakovačkoj buni. Dalo bi se puno pričati. Pokušao sa malom šakom ljudi dići ustav protiv upravo te čvrste i neugodne habsburške vlasti. Nažalost, završio je tragično ubijanje kao mnogi Hrvati koji su tako pokušali dići ustanke, na kraju konačno sa Zrinskima i Frankopanima, koji su također naša moralna vertikala. Dakle, i njih se moramo sjećati s poštovanjem, imamo spomenik, možemo otići tamo uvijek, i Starčevića naravno, jer su bili oni suradnici. Hrvatski sabor je, nažalost, dan državnosti mijenjao, vidite, i to je ta politička igra kod nas, pa hoće li biti ovaj dan, datum, hoće li datum. Naravno, kada smo preuzeli vlast parlamentarnim putem, onda je konstituirana Republika Hrvatska. Bila je duže Jugoslavenska federacija, ali tada je proglašena Republika Hrvatska. I to je dan kada je naša država ne stvar nego obnovljena. On nema kontinuitet u Tomislava, nije prvi puta sada. Da nije prije bila ledina samo. I to moramo imati na pameti. I još nešto, još dvije stvari kazati, tragedija Bleiburga. To smo svjedoci sada. Evo, dragi su prijatelji došli iz Beča. Dakle, Austrija u vrijeme komunističke Jugoslavije nije pravila probleme oko komemoracije na Bleiburškom polju. Onda je bilo u redu. Sad kad smo demokratske zemlje, sad pravi problematiku. I to Austrija je tako i Beč koji su dočekali Hitlera, ja sam vidio snimke i tako dalje, aklamacijom, svi su bili milionska masa na ulicama Beča. Ali to je povijest, ne prigovaram ništa, nego je to vrlo mučno. Tamo su oklesali spomenike, ja sam u novinama gledišta Hrvata postao sliku, jer sam bio u Beogradskoj skupštini hrvatski parlamentarac iznad u našoj prostoriji gdje smo radili je bio hrvatski grb sa prvim bijelim poljem. Pa sam rekao, što tu u Austriji pričati gluposti? Evo u Jugoslaviji živeo fotografija od toga što je uopće nevažno, ali se pravi politički program. Dakle, Bleiburg se treba obilježavati u Hrvatskoj, ali svakako na Bleiburškom polju, gdje su stradali ne samo vojnici, nego tisuće, možda 300-400 tisuća civila nakon što je rat završio. Kada je rat završio, vojne operacije su prestale, svaka uhićena osoba se trebala suditi. Ovi su naši ubijeni kao životinje bez suđenja, na marševima smrti. To su Turci prvi prakticirali sa Armencima, te marševe smrti gdje su ubijali i strpljavali ljude, nikad bez suđenja, mas, kako se kaže. I to je genocid. Jer je ubijeno stotine tisuća ljudi i žena u fertilnoj dobi. Ne staraca, bolesnika i djece, nego oni koji trebaju imati potomstvo. I to je demografski nazadak koja se nikad ne mogla ispraviti. Prva je bila nakon Prvog svjetskog rata, gdje nam je 200.000 vojnika izginulo na tim frontovima austrijskim, a ovo je isto strašna žrtva. I naravno,
unutar toga, na kraju sam rekao, vi koji ste iz Bosanske Posavine, tu je Odžak i taj strašna odžačka bitka o kojoj se nije stilo govoriti. Bio sam u Odžaku pod nekoliko godina i vidio sam spomenik sa popisima. I tamo sam saznao, bili su u školama, dakle, poslije rata, cijeli razredi gdje djeca nisu znala, nisu imala oca, jer su majke samohrane, dakle, nisu i roditelji poginuli. Nažalost, to se polagano obnavlja grad, ali ostaje velika rana, ali i velika činjenica da su ti ljudi za svoju domovinu ginuli, da su hrabro ginuli, a mogli su se predati. I neki preživjeti na svoj način da su napisali. Evo, dragi moji prijatelji, ovo je ukratko od jednog profesora povijesti i bivših političara na način koji smatram da je potrebno. Drago mi vas je vidjeti posebno na ovim nošnjama, da vidimo mi pjesnici, književnici, to je jedinstvo naroda i tu su isto naše političarke drage, oko kaže da Hrvatska ne poštiva ili taj reciprocitet ženskih i muških ljudi u političkom životu, jest estetski i naravno fizički, kako god želite. Dakle, živjeli i poštujte ovu dragu hrvatsku grudu. Zastupnica je krasan govor održala, ne zaboravite, danas, sutra. I Bosna i Hercegovina je naša država, molim vas, tamo po Daytonskom sporazumu, a sad je bio tamo obilježavanje, Bosna i Hercegovina je država i hrvatskog naroda. I hrvatski narod ima dvije države, Republiku Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Bez obzira što vi nastoje Bošnjaci ili Srbi nekakvom prevalencijom, inženjeringom, izbor tako radje, pretvoriti Hrvate u manjinu, a ovi u Republici Srpskoj to su učinili zločinom, gdje su cijela sela potpuno prazna, ispražnjena. To je kao da je Hirošima kad prođeš tamo od Broda prema Doboju. Dakle, vi ste napisali jedan dio hrvatske tragedije i u Prvom i u Drugom svjetskom ratu, ali ste preživjeli zahvaljujući ovoj narodnoj pjesmi i ovim narodnim nošnjama, tom izvornom etničkom identitetu, tom osjećaju da je u vama nešto jače od asimilacije i da vas nisu mogli pretvoriti i pretočiti u nešto drugo, a to su se trudili silnih godina. Dakle, ostali smo Hrvati, ponosni i pošteni ljudi, kako kaže pjesnik Ivan Tolj, kad kažem Hrvatska, riječi moja budi široka. I je drago Ivanišević ima stih, kuda god ja idem, samo mi je Hrvatska. U tom smislu još jedno hvala na pažnji i neka nam živi naš, kako kaže predsjednik Tuđman, jedina Hrvatska domovina.